Dobar večer. Vikend je u većini predjela protekao uz obilje sunčanog vremena, te uz temperaturu zraka zamjetno višu od uobičajene za sredinu rujna. Bilo je vrlo toplo, mjestimice na Jadranu i vruće, a ni idućih dana vrijeme se neće znatnije mijenjati. Uglavnom suho i stabilno, zadržat će se barem do petka. Naime, prostorno polje visokog tlaka zraka zadržava se nad većim dijelom srednje i južne Europe, dok se po rubu premještaju i ciklone i frontalni poremećaji. Među njima je i tropska oluja Helen, koja je danas prošla pokraj Azora. Sutra će se ipak u slabijem obliku približiti Irskoj i Velikoj Britaniji. Kod nas stabilno, na istoku Hrvatske pretežno sunčano uz povremeno umjerenu naoblaku. U jutarnjim će satima mjestimice biti magle, no ipak rijeđe nego danas jer će puhati slab jugoistočni i istočni vjetar. Jutarnja temperatura zraka od 12 do 14, najviša dnevna oko 28 stupnjeva. U središnjoj će Hrvatskoj prevladavati sunčano vrijeme, a prolazno će biti umjerene naoblake. Vjetar će biti slab, te će ujutro ponegdje uz rijeke biti kratkotrajne magle. Temperatura zraka slična današnjoj. U Gorskom kotaru, Lici i na sjevernom Jadranu sunčano uz malu, ponegdje i umjerenu naoblaku, te većinom slab vjetar. Samo će u jutarnjim satima pod Novelebita mjestimice biti umjerene bure. Ujutro, osim na svježinu u gorskim predjelima i unutrašnjosti Istre, treba računati i na maglu. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 24 do 29 stupnjeva. Na srednjem Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije pretežno sunčano uz mjestimice umjerenu naoblaku, ujutro u unutrašnjosti, ponegdje i maglu. Vjetar slab, ujutro ponegdje burin, a danju većinom sjeverozapadnjak i jugozapadnjak, pa će more biti mirno ili malo valovito. Jutarnja temperatura u unutrašnjosti od 13 do 17, a duž obale i na otocima između 19 i 23. Danju vrlo toplo i vruće. Slično će biti sutra i na krajnjem jugu, te će se osvježenje tražiti u moru, čija je temperatura oko 25 stupnjeva, a uz većinom slab vjetar bit će mirno ili tek malo valovito. Umjerene bure bit će samo u ranim jutarnjim satima, ponajprije na širem dubrovačkom području. Idućih dana zadržat će se uglavnom suho i većinom sunčano vrijeme. Malo više oblaka bit će u srijedu, a na otvorenome moru ponegdje može pasti i vrlo malo kiše. Vjetar će i dalje biti slab, tek će u četvrtak na sjevernom dijelu biti umjerene, pod Novelebita i jake bure. I dalje vrlo toplo, ponegdje i vruće. U unutrašnjosti također obilje sunčana vremena, uz većinom slab vjetar. Jutra će biti svježa, mjestimice i maglovita, danju vrlo toplo, ponegdje i vruće. Ponajprije u srijedu kada će postojati vjerojatnost za poneki poslijepodnevni pljusak u gorju. Niz iznadprosječno toplih dana se nastavlja, te će prva 3 tjedna rujna biti među najtoplijima u povijesti mjerenja. Ugodan vam nastavak večeri.